Naravno da smo razočarani glasanjem za predsjednika Republike Srpske. Za člana predsjedništva imamo neku malu razliku u moju korist. Naravno da to nije ono što smo očekivali i što vjerujem da jesmo zaslužili u ovom velikom gradu u kome smo mnogo učinili. Ali želim ovim putem da se zahvalim Igoru Radoviću, gradonačelniku i našem predsjedniku gradskog odbora i svim članovima naše gradske organizacije na predanom radu, koji su učinili sve da animiraju mnoge ljude, ali i neki drugi događaj koji su kreirani povodom nekih događaja opet ovdje u gradu, učinili su evo, to što su napravili.